Ja sam Pero Križanac, ekipa je Šipovik, nekoliko godina smo osvajali prvo mjesto, dosta nam je korona pomjera sve ovo druženje, organiziranje, dolazi su nam gosti iz, sa svih strana i iz Republike Srpske, ali eto, gledajući jedne godine nam je snijeg velak zapao, pa smo i tu malo pomanuli, a inače lijepo je ovdje, družimo se, ovo je čisto hrvatski dom koji smo mi s našim donacijama napravili i eto, svake subote i nedjelje skoro ovdje smo sa suprugama, djecom i to, ja mislim, eto, možete obići gore da vidite kako imamo lijepe sobe, imamo oko 40 ležajeva, sve smo s sobstvenim donacijama napravili. Ona ovdje, pa pravila su manje više ista, samo negdje recimo u Busovači i u Žepću, ja mislim oni igraju na stolu, a mi igramo na podu. Isto je sa 12 kapa, manje više to je slično. Kod nas kad se na prvi prsten udari piše se 12, kod njih 11, ali kapten ekipa to usuglase. I prihvate pravilo kako je. Mata koga pozdravlja? Pa eto, pozdravljam kompletan hrvatski narod. A, nama je drago što ste vi nama došli. Jero, ne priča, radi. Radi, Sava profesor. Ne moramo mi pobjeći.